Sandžak i Hadžet su najbolji svjedok sveg stradanja muslimana. Mi danas svjedočimo da smo uz Allahovu dželešanuhu pomoć dokazali da smo obnovili svoj iman. Onaj ko zaboravi komu je dželat, ponovo će mu se desiti i Hadžet, i Štrpci, i Srebrenica, poručio je glavni muftija. Jer mi koji smo ovdje, mi smo potpuno svjesni i mi se dželatu ne približavamo i on nikada neće biti u prilici da nas dokuči. I ne fala ga onome što upoređuje ili najavljuje Novome Pazaru, Vukovar, a Sjenici, Srebrenicu. Ne fala mu ga, ne bojimo ga se nimalo. Prošla su vremena svih dželata, od Pećanca, Rankovića do Miloševića. Ova generacija spava na jedno oko i niko ne može ubijediti ovaj narod da mu je prijatelj onaj koji svakodnevno radi sa svoje ministarske pozicije da zaštiti Ratka Mladića, Karadžića i njihove porodice. A gdje mu je obaveza da se zapita šta je sa porodicama žrtava na Hadžetu, Štrpcima i Sjeverinu. Naprotiv, to im ne pada na pamet, naprotiv, oni se toga odriču i ne samo to, nego su zabranili svojim službenicima da danas ovdje budu. Allahova vjera i uputa osvetljava srce i dušu vjernika. Više od 2000 žrtava na Hadžetu jeste stradalo, ali smo mi preživjeli.